Ilija Ivoš, župnik u Ljuskobarskoj Gračanici. Kako danas žive Hrvati u središnjoj Bosni? Koliko ih ima poslije posljednjih blagoslova kuća? U ovoj župi, ja za ovu župu znam da nas ima 623 čovjeka od 0 do 24 sata. Još stotinu koji žive izvan, žive radi u Austriji, u Njemačkoj, ali su tu imaju svoje domove, tu dolazi, tu se vodi, tu se pišu. Kako žive? Koji svugdje ljudi? Čovjek Hrvat živi onako kako sebi učinio rad, svojim radom, svojih ruku. Što za vas znači danas dolazak predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović? Pa dolazak predsjednice naše domovine znači veliko hrabrenje ovdje za nas, ovdje u Skopaskoj dolini. Kada je ovdje bio nevraćujuća 1993. godine rat, onda su znali reći da sve ovo bilo spaljeno i uništeno. Vukovar broj 2. Vukovar broj 2. I Bogu hvala, iz pepela narod se ovdje polako vraća, se diže. Je znak je za uzbunu, ali nije za predaju. Bog hvala, vidjet ćete i sami, tu ima mladi djeci, ima mladi obitelj, ali danas je u čovjeku se uvrženo kukanje, to ide, ljudi pođu kuka to kao da je normalno, ljudi to prihvaćuju normalnim. Međutim, je znak za uzbunu, ali nije za predaju. Veliko hrabrenje iz naše domovine Hrvatske, ovdje kao što je prvi predsjednik pokojni Franjo Tuđman, ovdje je dao podršku Hrvatima nakon povratka, kad je sve bilo srušeno i spaljeno, onda je hrvatska vlada i današnja hrvatska vlada sa gospodinom Andrejem Plenkovićem evo pomaže ovdje hrvatskome narodu u središnjoj Bosni. I nama je veliko hrabrenje da imamo dvije domovine, jedna našu domovinu Hrvatsku, evo i domovinu Bosnu i Hercegovinu. Iako mnogi nam to zamjere, ali to je tako, mi ne možemo, Bog nam je to dao, odredio i mi Bogu zato zahvaljujemo. I ono što bi rekao, mi Hrvati, ovdje u središnjoj smo Bosni, to evo sada se radi knjiga monografija u Skopaskoj dolini, gdje smo mi peto pokoljenje Hrvata koji su doselili iz Cetinske krajine. Znači peto pokoljenje Hrvata. Znači mi smo ne Hrvati bosanski, nego Hrvati, kao što su Hrvati u Slavoniji, evo i mi smo tu Hrvati, mi pokoljenje iz Cetinske krajine gdje su doselili naše preče. Kako se vi nosite, rekli ste 623 ljudi ovdje Hrvata, vjerujem da se i oni dosta iseljavaju, život je dosta težak, pretpostavljam, kako se vi nosite s tim demografskim manjkom? 623 Hrvata koja su ovdje non stop od 0,24. Evo ovo groblje ovdje, ljudi koji su selili u Ameriku, u Njemačku, u Hrvatsku, evo ovdje se kopa. Kad bih rekao da je ovdje ovome groblju, evo ovdje gdje počuje pokojni, stotinu grobova koji ne žive, ja i nema na popisu, ja i ne znam. Ja samo čujem za njih kad umru. Da su umrli, žele se tu ukapati, onda ljude to veže. Grobovi, hrvatski čovjek, katolički čovjek ovdje u središnjoj Bosni, u Skopaskoj dolini, vezan je uz crkvu. Njemu crkva sve znači. Kada je 1993. godine sve ovo se bilo izbjeglo, onda ljudi su izišli, boli ruku, ništa nije imalo. Prvo što je pitanje glasilo, ostaje nam crkva i groblje. Nisu gdje znali, nego crkva i svjetnja i groblje. I ta svjetnja koju čovjek vjeruje, čovjek središnje Bosne, čovjek Hrvat, katolik iz Skopaske doline, to je ono što ga drži ovdje, što ima pouzdanje u Boga. Evo ovu kuću ovu što vidite, ovdje su 430 dnevnica su ljudi ostali. 430, to se ovaj rado na ovoj župnoj kući. Da je po jedna dnevnica, koji je to svota novca? I uvijek kažem, ovo zdanje i kuću i crkvu, s pomoć hrvatske vlade koja je pomogla, izgradila je ljubav. Ljubav sve gradi, ljubav sve čini. Vraćaju se kad umru, ali što s onima koji kad se vrate, da se vrate ovi ljudi koji mogu djecu sad umariti. Mladi idu jer nema posla, treba da firme radimo. Imamo ovdje Trnovač, imamo Tom koji polako, nakon rata to je firma jaki bila, sada polako padaju. Ljudi su zadužili kredite, izgradili domove, ljudi su ovdje bile razrušene i sve bilo. Ljudi su digli kredite i kad banka poklopi, ljudi su primorani na zapad zaraditi da bi mogli kredit vratiti i ponovno ovdje nastave i živi. Oni jedva čekaju, evo sad kada je Božić, kada su godišnji odmori, ovdje je puno, kada je Velika Gospa se slavi u Uskoplju, 10.000 i dođu, oni dolaze godišnji odmore i provode ovdje u svome rodnome mjestu. Oni nas nisu ostali, a ni mi njih. Oni s nama velika podrška, tu s nama i uz nas. Gospođa Grabar-Kitarović dolazi kao predsjednica Hrvatske, ali bit će i kandidat za novi mandat. Očekujete li da će tražiti podršku od vas i očekujete li da će Hrvatska nastaviti pomagati s obzirom da je i prošle godine kada je bila obećala određenu pomoć za Hrvate u središnjoj Bosni? Ako traži podršku, mi podršku dajemo jer smo dužnici našoj domovini Hrvatskoj, hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, u središnjoj Bosni je dužnik Hrvatskoj. I sve što god treba, mi stojimo na raspolaganju našoj domovini Hrvatskoj i njezinim građanima, pogotovo našim predstavnicima vlasti. Dobro, dakle. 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 Dobro, d
U ime svih nas ovdje pozdravljam predsjednicu domovine naše Hrvatske, Kolindu Grabar Kitarović. Draga predsjednice, dobro došli u našu Skopaljsku dolinu. Skopaljska dolina, vama su poznate njezne patnje i bol. Vašom nazočnošću, vašom prisutnošću, naše su rane zaliječene. Vaša nazočnost među nama, da ste nas pohodili, govori da nismo ostali, nismo sami. Mi ne tražimo nikakve pomoći, samo da budemo jednaki i ravnopravni s drugima. A dok je dan domovine Hrvatske, mi u to ne sumnjamo. Svaki dan kada molimo Boga, molimo za sve naše dobročinitelje. Vlada Republike Hrvatske, gospodin Andrej Plenković, pomogao je da se ova župna crkva obnovi. Zahvaljujući upravo našoj domovini Hrvatskoj, ova crkva nam je i draga, i mila, ali topla, i ova cijela Skopaljska rajska dolina. Mi Hrvati, katolici ovdje koji smo, kažu bosanski Hrvati, mi smo Hrvati. Hrvati središnje Bosne, ako Bog da sad sljedeće godine iziče knjiga, monografija u ovoj župi Skopaljskoj dolini, mi smo peto pokoljenje Hrvata koje je došlo iz Cetinske krajine. Pa vidiš da smo Hrvati, jel li? Hvala, draga predsjednice, hvala. Od kad ste vi na čelu pokojnog našega Franje Tuđmana i danas vas živući, mi Hrvati smo u Bosni Hrvat, zahvaljujući vama, vašem glasu. I ono što sam rekao medijima danas, mi hrvatski narod ove središnje Bosne, ove Skopaljske doline, što činimo za Hrvatsku? Činili smo jer smo njezni dužnici. Vama jeste vi dali dostojanstvo hrvatskome čovjeku u Bosni i Hercegovini. I na to vam zahvaljujemo i molimo Boži blagoslov u vašem životu i radu, ali ponovno ako Bog da, kad se ponovno ovdje nađemo, kad budemo pobjednici, ako Bog da na sljedećim izborima, da nam ponovno dođe. Ja u to ne sumnjam. Sada se u par riječi obratite ovome vjednome puku koji vas željno iščekuje. Ovo je samo dio, imam i još naroda, on će prenijeti. Drage moje narode, dragi prijatelji, doista ste me jako lijepo iznenadili, nisam očekivala da ću vas vidjeti u takvom broju, ali evo sve vas srdačno pozdravljam i kao vaša predsjednica Hrvatskog naroda. I dolazim danas s jednom čvrstom porukom, kao što sam rekla danas u Mostaru, a to je da je Hrvatska uz vas, da će Hrvatska stajati uz vas i da će se Hrvatska boriti za vaša prava kao jednakopravnog konstitutivnog naroda u Bosni i Hercegovini. Mislim da sam to dokazala i u svojem prvom mandatu, unatoč mnogim napadima, ne odustajem, jer kao što sam toliko puta rekla, nisam bitna ja, bitan je narod i za narod se treba boriti. I eto, vrati se u ovako lijepim trenucima kad sam među vama i kad pokažete koliko ste sretni što smo zajedno. Hvala vam na tome, to je ono što je ispunjava. Svoje političke predstavnike i biti jednakopravni u svakom pogledu s ostala dva naroda. Naravno, zalažem se čvrsto i za europsku budućnost Bosne i Hercegovine, jer onda ćemo opet živjeti zajedno bez granica među nama i onda će i Hrvati u Bosni i Hercegovini
moći ostvariti i veći prosperitet i sva ona prava koje imaju i drugi u EU. Što još preostaje za reći? Ovo vrijeme koje je predamno i u sljedećem mandatu i dalje ću nastaviti raditi ono što sam rekla, podržavati vas u svakom pogledu, nastojati biti među vama koliko god mogu i to diljem Bosne i Hercegovine i doista ovdje u Srednjoj Bosni gdje ste toliko propatili i kad se prisjetim svega što ste prošli dok sam tada bila diplomatkinja u vanjskim poslovima kad smo pokušavali organizirati i pomoć, a naravno sada i povratak ljudi na ove prostore. Ono što me veseli je vidjeti ovu mladež, ovu djecu koja su s nama. Nadam se da će ostati ovdje, to ostaje naša trajna obveza i svima vama naravno želim puno, puno osobnog dobra kako nam se približava i božićno vrijeme, vrijeme do šašća. Želim vam isto tako puno blagostanja i puno zajedništva u vašim obiteljima i naravno svako dobro. Nikom je zabraniti, kao što može nikom je zabraniti, odlazak. Ono što je, nažalost, činjenica da odlazi, ja sam iz ovoga kraja, rodom iz Župe Bistrice, kod Uskoplja tude, mi moramo priznati da odlazi, mnogi odlazi na jedan način, što su razočarani kad su otišli, uvijek traže krivca. Vidi mali se. Ajde ti mali, ajde. Ajde mali, ajde. Ajde mali, ajde. Ajde, njegova mama kod mene sprema. Samo malo, čekaj. Ček, ček, ček. Daj, kada. Evo, selfie, samo pustaj, slikaj. Slikaj, stavi. Ajde. Isus? Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde. Hvala.